mislim da se mogu vratiti sad na to postolje, da možda to i ne bi napravili, ali jednostavno je bio neki revolt u tom trenutku. Ne toliko iz mržnje prema Srbiji i srpskim igračima, nego jednostavno zbog same Hrvatske, zbog ponosa što smo mi Mi smo uvijek imali dobre odnose, mi kad se vidimo sada, ne znam, tamo u Chicagu ili negdje drugdje, normalno popričamo sad možda slobodnije nego što je to bilo u tim godinama rata, ali jednostavno je bila jedna situacija gdje nismo znali kako reagirati, ali većinom zbog drugih ljudi, drugih razloga, nego između nas samih.